Stranka rada, solidarnost reformista također zatražila stanku, njihov zastupnik Kažimir Varda. Gospodine predsjedniče Sabora, kolegice i kolege. Kolega Panenić, potpisujem vašu raspravu u ime kluba. Međutim, grad Vinkovci ima prema zadnjem popisu 33.000 stanovnika. Nije to bog zna kako veliko mjesto. Ja se pitam, a imali smo raspravu kod prijedloga zakona o zaštiti od nasilja, kad sam ja tražio da se u taj zakon unesu posebno starije osobe. Da li je gradonačelnik grada Vinkovci ikad prošetao svojim gradom? Da li je vidio da je ta kuća u takvom stanju u kakvom smo i vidjeli na televiziji? Da ti ljudi žive kao štakori u podrumu? Da li je centar za socijalni rad uopće i ti osobe koje u njemu rade prošetali tim gradom? Ja vjerujem da su oni to vidjeli, ali ih nije briga. Ponašamo se kao birokrati. Ako nema prijave, nema zahtjeva, nema ni rješenja. I to je slučaj, nažalost, sa ovom obitelji Mitrović. Da li je gradonačelnik Vinkovaca ikada razgovarao sa ravnateljem Centra za socijalni rad o socijalnom stanju građana Vinkovaca? Dakle, ima problema i u sustavu, ali imaju problema u našem ljudskom pristupu. Da li je ministrica Murganić otišla u Vinkovce kao nadležna ministrica za socijalu? Da li je u krajnjoj liniji izvršila nadzor u Centru za socijalni rad? Da li je uopće bila kakva prijava? Ja ne vjerujem, prosto ne mogu vjerovati da građani, susjedi koji su godinama prolazili pored te kuće, nazovimo je kuće, nisu reagirali. I dozvolite mi, gospodine predsjedniče Sabora, i da iskoristim ovu govornicu, da uputim apel svim građanima Republike Hrvatske. Prema članku 1. Ustava mi smo jedinstvena, nedjeljiva i socijalna država. Apeliram na sve građane i građanke, kad vidite takvu situaciju da su ljudi u nevolji, u siromaštvu, da si ne znaju ni pomoći, da su u takvim godinama kad zapravo ni ne znaju gdje bi se okrenuli, skupljaju kartonske kutije i lože jer ne znaju. Obratite pažnju i prijavite to Centru za socijalni rad. Prijavite to nadležnim institucijama. Ponašajmo se kao susjedi, kao prijatelji, kao građani jedne jedinstvene socijalne Republike Hrvatske. Hvala vam lijepo.